Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Ostanite s nama, evo što donosimo. Nakon što su se društvenim mrežama proširile poruke u kojima se građane upozorava da ne konzumiraju pića koja proizvodi poznati brend jer uzrokuju spržene jednjake i želuce, i riječki KBC i policija potvrdili jedan slučaj trovanja. Vukovarsko-srijemsku javnost danas uznemirile poruke o navodnim otmicama djece u Vukovaru. Policija potvrdila da prijave o otmicama ne postoje, istražuju tko je plasirao lažnu vijest. U Vukovaru upriličeno svečano otkrivanje spomen obilježja prvom oborenom zrakoplovu u Domovinskom ratu. Kako osobe s invaliditetom učiniti konkurentnima na tržištu rada? Odgovor na to pitanje dao projekt koji se provodio u Iloku. Nakon što su sa društvenim mrežama brzinom munje proširile poruke u kojima se građane upozorava da ne konzumiraju sokove i vodu koje proizvodi i plasira Coca-Cola jer su navodno kontaminirani kemikalijama, iz riječkog KBC-a potvrdili su jedan slučaj trovanja. U KBC Rijeka zaprimljena je jedna osoba pod sumnjom na kemijsku ozljedu jednjaka. Odmah nakon obrade u objedinjenom hitnom prijemu slučaj je prijavljen PU Primorsko-goranskoj. Izvijestili su iz KBC-a. Riječka policija potvrdila je da je prije 3 dana jednoj osobi pozlilo tijekom konzumacije bezalkoholnog pića u jednom od ugostiteljskih objekata u središtu Rijeke i da osim ovog jednog slučaja nisu prijavljeni drugi slični događaji. A uzorci spomenutih pića uzeti u riječkim kafićima u Zavodu za javno zdravstvo tek će se analizirati. Tijekom dana oglasili su se iz Coca-Cola i potvrdili da znaju za ovaj slučaj. Svjesni smo izoliranog slučaja povezanog s jednom staklenom bočicom Romerquella u pakiranju od 330 ml. Izražavamo našu duboku zabrinutost i nadamo se brzom i potpunom oporavku osobe uključene u ovaj slučaj. U potpunosti smo otvoreni za suradnju sa svim nadležnim tijelima, poručili su iz Coca-Cola. A tijekom dana društvenim mrežama kolala je još jedna uznemirujuća poruka, no sa sigurnošću se može ustvrditi da je lažna. Naime, od jutros se među žiteljima Vukovarsko-srijemske županije putem poruka dijeli upozorenje u kojem se roditelje poziva da čuvaju djecu, jer su navodno 4 kombija viđena kako kruže oko škola, te kako je oteto već 2 djece s područja Vukovara i 1 u okolici Nuštra. Kontaktirali smo policijsku upravu u Vukovarsko-srijemsku, a glasnogovornik Dragoslav Žiković istaknuo je da policija nema zaprimljenih prijava o otmici djece, no da su upoznati s ovom uznemirujućom porukom koja kruži mrežama i istražuju odakle je potekla. Do sada provedenim mjerama i radnjama nije potvrđena sumnja da je došlo do pokušaja otmice djece, stoga nisu utvrđena obilježja niti jednog kaznenog djela, prekršaja ili drugog protupravnog ponašanja na štetu djece, kažu u policiji, i podsjećaju građane da plasirane informacije na internetu trebaju kritički vrednovati, provjeriti izvor i procijeniti njihovu vjerodostojnost, provjeriti je li sadržaj originalan ili kopija, odnosno nalazi li se na službenim stranicama određenih institucija ili se radi o tekstu anonimnog autora objavljenog na društvenim mrežama. U Vukovaru je upriličeno svečano otkrivanje spomen obilježja prvom oborenom zrakoplovu u Domovinskom ratu. Na samom početku bitke za Vukovar 24. kolovoza 1991. kod silosa Đergaj, dragovoljac Domovinskog rata Luka Andrijanić srušio je prvi zrakoplov agresorske JNA u Domovinskom ratu te oštetio drugi zrakoplova. Samo 2 dana kasnije on je sposobio još 2 neprijateljska zrakoplova. Nažalost, Luka Andrijanić izgubio je život u obrani Vukovara samo 3 dana prije svoga 20. rođendana. Njemu u čast podignut je ovaj spomenik nedaleko od lokacije stvarnog događaja na križanju Kudeljarske i Vinkovačke ulice. Kakav je bio?
Pa u majke nema da ne valjaju djeca, ali ja sam ja doj imala Anto i Luku. Sinke cura nije mogla povati. Mi smo na selu živi. Kruh ako treba u mjestu, on će to napraviti. Ručak skuvati, krave napraviti, sve živo. A ono što on htio urod, on je to napravio, nije pitao nikoga. On je sa svojim dijelom dao nam postreh i nadu da i mi možemo to učiniti. I mi smo to učinili braneći most u Slavonskom Brodu, gdje smo pogodili od 7-6 njihovih aviona. Treba imati hrabrosti, avion koji ide i raketira, stati ispred njega i gađati. Nije to tako jednostavno, lako je sjediti kod kuće i o tome raspravljati i reći pa to može svako. Međutim, u onom trenutku nije to mogao svatko. Hvala Bogu pa smo imali Luku, hvala Bogu pa je uspio to napraviti. Drago mi je da smo uspjeli nakon godina borbe nekako izvojevati pobjedu da se napravi taj spomenik i da se obilježi da je, i da se kaže da je čovjek srušio ta dva aviona. Kome u čast i čast tom herojskom činu koji je napravio smo posvetili ovaj spomenik, osmislili cjelokupnu priču. Kao grad Vukovar naravno još svojedobno raspisali javni poziv svim arhitektima, projektantima da se jave sa idejnim rješenjima, odabrali po nama povjerenstvo na razini grada Vukovara najbolju varijantu tog rješenja koje simbolizira zapravo oboren zrakoplov i jedno krilo tog zrakoplova koji je pao na zemlju i ukopo se u zemlju, jedno krilo je ostalo zapravo stršati. Tako da je to osnovna poruka. Vukovar nije samo mjesto patnje i žrtve. Vukovar je mjesto ponosa, zajedništva, herojstva i upravo ovdje na ovom mjestu se podsjećamo na taj čin. Na otočkim Virovima održan je radni sastanak između predstavnika Hrvatskih voda, Vukovarsko-srijemske županije, te gradonačelnika Otoka i Vinkovaca i ostalih dionika. Govora je bilo o konačnom početku dugo iščekivanog projekta izmuljavanja Virova i rijeke Bosut. Na inicijativu saborskog zastupnika i otočkog gradonačelnika Josipa Šarića na otočkim Virovima održan je sastanak na temu izmuljavanja kako Virova, tako i rijeke Bosut. Naime, zbog mulja koji se godinama gomila u tim vodama, pojasnio je Šarić, nužno je poduzeti sve kako bi se flora i fauna tih vodotoka očuvala. Obzirom da se pojavljuju financijska sredstva iz europskih fondova, ovaj famozni NPO, želimo iskoristiti priliku i povući novce za ono što možemo napraviti. I Virovi i Bosut imaju ozbiljan problem. Jer, poručuje Šarić, vrijeme pokazuje da je brana koja je na Virovima izgrađena prije 40 godina stvorila uvjete za rast mulja. Taj mulj raste i da će Virovi za dogledno vrijeme biti u jednoj vrlo teškoj i ozbiljnoj situaciji. Želimo kroz ovaj projekt i osigurana sredstva naći načina kako ćemo djelomično ili u potpunosti izmuljiti Virove. A vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić već dulje vrijeme upozorava kako je za očuvanje dovoljne količine kisika, a time i života u Virovima i Bosutu, izmuljavanje nužno. Kroz dugo vremena zbog raznih zagađivača nakupilo se ogromne količine mulja i iz te količine mulja je rasla vegetacija koja nije prije bila vodena, vegetacija leća, drezga i slične stvari. Jednostavno korita su sve plića, ribljeg fonda je sve manje, zraka u toj vodi je isto tako sve manje i jednostavno smo došli do toga da moramo da je hitno riješiti taj problem. Ono što je trenutno bitno, ističe Dekanić, je da je analiza mulja iz oba vodotoka pokazala da on nije kancerogen, te da u sebi nema teških metala, pa je njegovo odlaganje u okoliš moguće. I vinkovački gradonačelnik slaže se s potrebom izmuljavanja, no tvrdi, to nije tako jednostavno napraviti u urbanoj sredini. Treba pronaći pravilna tehnička rješenja koja neće utjecati na kvalitetu života u našim jedinicama lokalne samouprave, jer izmuljiti centar grada, recimo u Vinkovcima, nije tako jednostavno. Neko da se mora s tim muljem, taj mulj se mora izvaditi i odvesti negdje, znači da će izazvati i neugodne mirise i sve ono što je popratno na tom dijelu. Iz tog razloga moramo prvo pronaći pravilno tehničko rješenje, pa onda reći da ćemo to napraviti.
No kada je u pitanju problematika odlaganja izmuljenog materijala, župan Dekanić se ne slaže s gradonačelnikom Bosančićem. Nada se da će se probna izmuljavanja dogoditi već kroz nekoliko mjeseci. Pa mislim da je to moguće vrlo brzo učiniti kroz koji mjesec. Što se tiče samog mirisa, mislim da to nije nikakav problem. Dakle, izmuljuje se u etapama, nakon toga ta se voda ocijedi. Naravno da to ne može biti uz stambene objekte. Dodao je i kako se nakon cijeđenja deponije s muljem zatvaraju, a mulj je plodan, pa zemlji na kojoj se bude deponirao može samo koristiti. A što na cijeli plan kažu iz Hrvatskih voda? Ovdje smo se okupili sa sektorom zaštite okoliša kako bismo svi zajedno uskladili sve potrebne mjere i odgovarajuće akte kako bi bili spremni i da te potencijalne projekte kandidiramo za europske projekte jer oni moraju nužno sadržavati odobrenje ekološke komponente. Đuroković smatra da je cijeli projekt na dobrom putu. Na Virovima je, kaže, mulj isključivo biološko-šumskog porijekla, dok je na Bosutu zbog otpadnih voda koje su u njega utjecale i oranica koje ga okružuju, situacija nešto složenija. Naći ćemo i vjerojatno danas utvrditi koje su to lokacije probnog uklanjanja mulja. Pratit ćemo nakon toga efekte i primijeniti tehnologije kako bi na najoptimalniji način evo i Bosut bio ponovo ono što je nekada bio, da bude vodeno stanište u kojem će obitavati i više životinskih i biljnih vrsta nego sada. Đuroković je dodao i kako je novi sastanak na ovu temu sa svim dionicima procesa dogovoren već za mjesec dana. A ako bude sve išlo prema planu, probna izmuljavanja očekuju se već tijekom iduće ili početkom 2025. godine. U palači Srijem u Vukovaru održana je konstituirajuća sjednica koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina. Na sjednici je za predsjednika ponovno izabran dosadašnji obnašatelj te dužnosti, a izboru je nazočio i vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić. Na sjednici koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina izabran je novi stari predsjednik, Svetislav Mikerević. Naime, dobio je podršku svih predstavnika manjina u Vukovarsko-srijemskoj županiji za još jedan četverogodišnji mandat. Svaki izbor za predsjednika znači da, s obzirom da je drugi izbor, da sam u protekle 4 godine dao iz sebe i na neki način pomagao drugim većima, što ovaj put sam izabran jednoglasno. A to, poručuje Mikerević, govori da su prethodne 4 godine njegovog mandata pokazali su i moj trud i angažman i pomoć svim većima i predstavnika nacionalne manjina da sam dao svoj doprinos u radu. Suradnja sa županijom u te 4 godine također bila dobra, tvrdi Mikerević. Odnos sa županijom smo poboljšali i druga stvar, radili smo i na projektima. Na nekima s više uspjeha, no postoje i projekti koji nisu realizirani. Moram spomenuti, nažalost, Dunav nas spaja projekat. Nismo uspjeli realizirati, mada je napravljen, s obzirom da u vrijeme raspuštanja koordinacije, odnosno veća, raspisan je natječaj, to je europski projekat koji je u vrijednosti 500.000 eura i nismo bili mogući da apliciramo. Projekat je gotov i čekat ćemo neke druge. A vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić poručuje, oduvijek je inzistirao, a tražiti će i u buduće, da sve manjine unutar koordinacije imaju ista prava, ali i iste obveze. Trudim se maksimalno da ona sredstva koja županija izdvaja, da idu najviše prema onima koji imaju najveću aktivnost. Jer, kaže, u radu vijeća mora se voditi računa o kulturi, jeziku i svemu onome što obilježava jedan narod. Ali isto tako i o tome da živimo svi u Republici Hrvatskoj i da na onim pozitivnim zakonima i zasadama ustroja Republike Hrvatske svi moramo doprinositi razvoju i rastu Republike Hrvatske, što je aklamacijom naglašeno. Zamjenik vukovarsko-srijemskog župana Srđan Jeremić istaknuo je važnost postojanja ove koordinacije jer nacionalne manjine, podsjetio je, čine 20% stanovništva naše županije. To nam je jako bitno da su nacionalne manjine organizirane, da koordinirano djeluju, da zajednički apostrofiraju i prezentiraju svoje probleme višim instancama vlasti, da ukazuju na svoje potrebe. Dodao je i kako se one najčešće odnose na segment obrazovanja, na zaštitu kulturne autonomije te informiranje na jeziku i pismu nacionalnih manjina.
Odlazimo u Ilok gdje je u završnicu ušao projekt Obrazovanje usmjereno iskustvom. Provodila ga je Srednja strukovna škola Marko Babić u partnerstvu s Udrugom za osobe s intelektualnim teškoćama Golubica Vukovar, Hrvatskim zavodom za zapošljavanje te iločkim podrumima. Cilj projekta je kroz obrazovanje i stručno usavršavanje povećati mogućnost zapošljavanja osoba s invaliditetom. S osmijehom na licima i mirisom svježe pripremljenih jela označen je završetak projekta Obrazovanje usmjereno iskustvom u Iločkom turističkom naselju Stari Podrum. Polaznici projektne aktivnosti zajedno s partnerima okupili su se kako bi zajednički pripremili lepinjice, pravili svježu salatu te proslavili završetak ove inspirativne inicijative. Danas sam radio salatu, pa nije još gotovo, još treba malo dodati i tako. Je bio težak zadatak? Nije. Reci mi što si sve naučio zapravo kroz ovaj projekt, kroz ove aktivnosti? Naučili smo raditi ove slasice, slatke i tako. I slana, jela i kiflice i tako. Što si danas pripremala? Koju hranu? Pa danas. Pogadiše. Je bilo teško? Nije. Ja te najmajte. Ovo iskustvo kroz okus i suradnju Damiru i Marijani nije samo donijelo radost, već i povećalo zajedništvo. Meni je ovaj projekt super zato što učimo i tako po školama i tako. Ovaj projekt, koji je rezultat partnerstva između Srednje strukovne škole Marko Babić, Udruge za osobe s intelektualnim teškoćama Golubica, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, Područnog ureda Vukovar i Iločkih podruma DD, imao je za cilj osnažiti osobe s invaliditetom kroz obrazovanje i stjecanje praktičnih vještina koje će im omogućiti ulazak na tržište rada. Kroz projekt je prošlo ukupno 110 odraslih osoba s invaliditetom, a od toga njih 14 je završilo edukaciju u formalnom obrazovanju za zanimanje kuhar i slastičar. Osim s nezaposlenim osobama, radili smo i s poslodavcima u sklopu ovog projekta, tako da smo zajedno s nositeljem projekta organizirali konferenciju za poslodavce iz sektora turizma i ugostiteljstva na našem području, gdje smo ih informirali o prednostima zapošljavanja osoba s invaliditetom i o mogućnostima korištenja mjera poticaja za zapošljavanje. Općenito smo htjeli kod njih nekako ih približiti toj temi, potaknuti na zapošljavanje osoba s invaliditetom. Pa povratne informacije su jako pozitivne. Dakle, svi ljudi koji su sudjelovali, odnosno sudionici projektnih aktivnosti, su pozitivno ocijenili same te znači edukacije i radionice koje su se kroz projekt provodile. Jedan dio radionica je proveden i online putem, dakle, tako da su se mogli uključiti i udruge iz Dubrovnika, Donjeg Miholjca, Rijeke. Dakle, jako puno je sudionika, više od 110 trenutno, bilo uključeno u same aktivnosti. Današnji događaj je također označio i potencijalni početak partnerstva s Iločkim podrumima DD, koji su pružili podršku projektu nudeći polaznicima priliku za praktično iskustvo u svom ugostiteljskom sektoru. Očekuje se da će ovo partnerstvo biti korisno za obje strane i pridonijeti ciljevima inkluzije i osnaživanja osoba s invaliditetom i intelektualnim teškoćama. Iločki podrumi DD su u tri navrata organizirali dane otvorenih vrata i u sklopu tih dana otvorenih vrata u našem turističkom naselju Stari Podrum napravili smo mogućnost teško zapošljivoj skupini da nešto malo proba sudjelovati u procesu proizvodnje hrane. Omogućili smo im zapravo da ispitaju svoje mogućnosti i da vidimo da li bi eventualno možda i mi bili zainteresirani za nekoga od njih da rade kod nas. Ovaj dan otvorenih vrata označava uspješan završetak projekta Obrazovanje usmjereno iskustvom i slavi postignute ciljeve. Očekuje se da će ova inicijativa nastaviti inspirirati zajednicu i potaknuti slične projekte koji pružaju podršku osobama s invaliditetom na njihovom putu prema uspješnoj karijeri i integraciji u društvo. U ogranku Matice Hrvatske u Vinkovcima u sklopu 19. dana Matice Hrvatske u Vukovarsko-srijemskoj županiji predstavljena je knjiga Josipa Fajdića naziva Portrete zaslužnih Ličana u znanosti i kulturi i njihovih djela. Nastavak je to istraživanje o Ličanima koji su dali značajan doprinos na svim poljima znanosti i kulture, ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem svijeta.
portreti zaslužnih ličana u znanosti i kulturi i njihova djela posljednje u nizu književnih djela sveučilišnog profesora Josipa Fajdića. Ličani su u fokusu već dosta dugo, pogotovo u mojoj literaturi, mojoj publicistici koja već traje 20 godina, jer moje porijeklo je ličko. Ja sam rođen u Gospiću gdje sam završio i osnovnu i srednju školu i gdje sam i radio jedno vrijeme kraće kao liječnik dok nisam otišao u Slavoniju. Knjiga o ličanima pisana je s puno ljubavi prema Lici, no ljubav je samo jedan od motiva i pokretača za pisanje knjige, dok je djelo plod znanstvenog istraživanja. Ja sam se služio sa dva bazična kriterija. Prvi je bio dakle znanstvena postignuća, vrhunska znanstvena postignuća, i drugi bazični kriterij je bio da su rođeni u Lici. Naravno da to nije bilo dovoljno, pa sam onda u trijaži išao dalje, gdje sam dodatno tražio kod svakog pojedinca da vidimo koje su to njegova znanstvena postignuća. Autor je knjigu radio sustavno prateći djela ličana kroz sve vrste znanosti, od društveno-humanističkih, tehničkih, biomedicine i zdravstva, umjetnosti do svećenika u znanosti i književnosti. Knjiga obuhvaća 106 značajnih osoba ličkog kraja, od kojih je 18 akademika, a sve je napisano tako da je blisko običnom čitatelju. To je zapravo jedan kuriozitet da jedna regija, jedan geografski definiran prostor kao što je Ličko-senjska županija ili Lika kao regija, da je iznjedrila takva imena koja su u općoj javnosti manje poznata. Promocija knjige upriličena je u sklopu 19. dana Matice Hrvatske u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a održana je u prostorijama ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima. Jako interesantno, vrhunski obrađeno, i kažem, evo, to je treći događaj ovim danima. Uskoro krećemo dalje, a vjerujemo da će nas naši vjerni sugrađani pratiti i dalje. O knjizi Portreti zaslužnih ličana u znanosti i kulturi i njihovih djela na promociji diljem Slavonije govorili su recenzenti doktorica znanosti Mihaela Markovac i Vinko Tadić, istaknuvši ovom prigodom kako je profesor Fajdić podario ovoga puta vrijedan leksikon, a ujedno je i prvi autor koji se pozabavio fenomenom ličana u našoj znanosti i kulturi. I na kraju dnevnika ostaje nam još podsjetnik na najvažnije današnje vijesti. Nakon što su se društvenim mrežama proširile poruke u kojima se građane upozorava da ne konzumiraju pića koja proizvodi poznati brend jer uzrokuju spržene jednjake i želuce, i riječki KBC i policija potvrdili jedan slučaj trovanja. Vukovarsko-srijemsku javnost danas uznemirile poruke o navodnim otmicama djece u Vukovaru. Policija potvrdila da prijave o otmicama ne postoje, istražuju tko je plasirao lažnu vijest. U Vukovaru upriličeno svečano otkrivanje spomen obilježja prvom oborenom zrakoplovu u Domovinskom ratu. Kako osobe s invaliditetom učiniti konkurentnima na tržištu rada? Odgovor na to pitanje dao projekt koji se provodio u Iloku. Poštovani gledatelji, toliko u dnevniku. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite uz naš program i u nastavku večeri. Doviđenje.